Trešnje tugarinke. Hrvatska legenda. Jeste li kada kušali one fine, krupne i sočne trešnje tugarinke? Niste? Na tržnici su najcjenjenije, a preprodavači obično izvikuju: kupite trešnje, iz tugara su, čak i onda kad to nije istina, samo da bi privukli kupce. Otkriću vam o kakvim je trešnjama riječ. U ono davno pustolovno i ratničko doba, kada su naši preci po prvi puta gazili travu i kamenjar svoje nove domovine, kažu da su na čelu slavenskih plemena bila 5 braće i 2 sestre, Tuga i Buga. Jahale su one hitre konje čak i bolje od bilo kojega muškarca. Možda zbog toga što su bile laganije i okretnije od svojih ratnika, a možda i zato što su od malena voljele te životinje i široka prostranstva iz kojih su krenule u veliku seobu. U srcu su nosile vjeru svojih starih, koji su prinosili žrtve mnoštvu bogova. U vodi, u vatri, u gromovima, u suncu, u svemu važnom u prirodi vjerovali su Slaveni da postoji neki moćan bog. A najveći i najmoćniji od svih bio je veliki Svarog. Tugi i Bugi djedovi su pričali kako je stvorio prve ljude. Muškarca od grane stasita hrasta, a ženu od mirisne lipe. Ljudska se duša nakon smrti vraća u stablo iz kojega je tijelo načinjeno i tu živi svoju vječnost i uživa u miru. Umre li zao čovjek, duša mu luta šumama u želji da se nastani u nekom stablu i tako vrati prirodi. Ali drveće ne prihvaća duše zlih ljudi, pa su one prisiljene lutati dok ih ne ulovi strašan črt, bog tame. Buga i Tuga su pak čule od djeda da onaj tko posječe stablo u kojem sniva dobra duša neće dugo živjeti ili će poludjeti. Nije ovo nimalo čudno ako znamo da su stari Slaveni u šumama sakupljali med i vosak, da su od drveća gradili kuće, izrađivali pokućstvo i mnoštvo drugih stvari. Čuvali su običaj održavanja svetoga ognja oko kojega se pjevalo i plesalo. Njegov se dim širio preko polja i voćnjaka da bi bili rodni, a pepeo miješao sa sjemenskim zrnjem i vodom za čarobne napitke. Prema prirodi se gajilo poštovanje, upravo obožavanje. A Tuga i Buga su praćene svojim ratnicima i njihovim obiteljima došle u zemlju gdje je raslo mnoštvo neobičnih i lijepih stabala. Širokolisnih smokava, maslina s dvobojnim lišćem, krošnjastih trešanja. Tuga i njezina vojska stigle su čak do rijeke Žrnovnice koja teče dalmatinskim zaleđem, blizu Stobreča. Legenda kaže da je tamo osnovala naselje nazvano Tugari, koje i danas postoji. Kad je sjahala usred jedne male livadice i pustila umorna konja da pase, prvo što je ugledala bilo je veliko razgranata drvo trešnje u svojem bijelom cvatu, poput mlade nevjeste na svadbi. Proljeće je ženik, a sunce djever. Toliko je bilo lijepo. Tuga se pod krošnjom spustila na koljena i pomolila Bogu Svarogu da im ta zemlja bude plodan i sunčan dom. Svarog ju je čuo i uslišao joj molitvu. Kad je došlo vrijeme da duša te hrabre žene ratnice nađe mir u svojem stablu, jedna mlada trešnja raskrilila je grane i pružila joj vječni dom i počinak. Nije stoga čudno što su trešnje iz Tugara tako slatke i ukusne, kad ih daruju stabla u kojima stanuju duhovi naših predaka. Dijana Zalat.